Po prvu dozu cijepiva protiv COVID-a jučer je u Požešku sportsku doranu Grabrik došlo još nekoliko stotina građana. Neki od njih cijepio je i glavni epidemiolog Županijskog zavoda za javno zdravstvo. Evo ovdje u sportskoj dvorani Grabrik u Požegi, u gradu Požegi, ovo je četvrta srijeda za redom. Znači nekako smo to uzeli za tradicionalno redovito da bude srijedom cijepljenje od 9 do 16 sati za građanstvo. Znači oni popisi ljudi, građana koje nam dostave obiteljska medicina ili preko naših popisa iz Zavoda za javno zdravstvo. A za sad je riječ uglavnom o cijepivu Pfizera i AstraZeneca. Požeško-slavonska županija preko, znači, Zavoda za javno zdravstvo preko 28.000 doza je primila, došlo nam je toliko, znači, cijepiva. Najveći broj je oko 17.000 nešto je Pfizera, iza toga Moderne i AstraZeneca i svega jednu 200 doza smo dobili Johnson cijepiva. Do sada je, kaže dr. Vitalija, prvu dozu primilo više od 25.000 ljudi. Ovo je sa ovim danas što imamo, znači 2340 doza, odnosno od ovog tjedna i 300 doza Moderne i 500 doza AstraZeneca, do sad je, znači do ovog tjedna je sva ta količina potrošena. Znači možemo slobodno reći preko 25.000 ljudi je primilo barem prvu dozu. Termin druge doze je za otprilike 5 tjedana, svi će, kaže, biti pozvani. Do sada, ističe dr. Vitalija, epidemiolozi u Požegi nisu imali niti jednu prijavu težih oblika nuspojava nakon cijepljenja. Ono što često ljudi prijavljuju, to je bolnost na mjestu aplikacije, crvenilo otok i to je to. Nikakva anafilaksija i niti na jednu vrstu cijepiva, mogu reći. Odaziv građana na cijepljenje je, dodaje, dobar. Međutim, ono s čime nisam zadovoljan, a to je procijepljenost zdravstvenih djelatnika i procijepljenost, znači, djelatnika u zdravstvenim ustanovama. Zašto je to tako? Pa gledajte, to ne bi trebalo biti tako nikako. To je ta prva linija koja bi svakako trebala biti cijepljena i pokazati primjerom da je cijepljenje jedini način kako suzbiti epidemiju, kako suzbiti pandemiju. Sad je negdje pa ispod 60% procijepljenost zdravstvenih djelatnika, što nisam sretan s tim. Iako je epidemiološka situacija u većini Hrvatske, pa tako i u Požeško-slavonskoj županiji, sve bolja i treći val pandemije polako konča, prostora za radikalnije popuštanje mjera, pa ni opuštanje građana, upozorava, još nema. Malo je to varljiva situacija kad se popusti broj novo oboljelih, odmah ljudi osjete, shvate to da je gotovo. Nije još sve gotovo, nisam sretan i nisam ni za kakve takve manifestacije gdje se okuplja veći broj ljudi, bez obzira da je to na otvorenom. Kažem, možda će doći do popuštanja mjera, ali kažem, nisam za neke velike manifestacije. Ostalo dok skroz ne procijepimo jedan veći broj, znači, ljudi, da steknemo nekakav kolektivni imunitet. Kako bismo to i postigli, dr. Vitalija poziva sve građane neka se prijave svojim liječnicima za cijepljenje, dobit će termin sukladno raspoloživosti cijepiva, a nove doze pristižu svaki tjedan.